Takav tim je skup, zahvaljujem gradu Zagrebu da financiranje pilota projekta, skupio u smislu da tri liječnika specijalista šaljete u kuću nekome i troši se vrijeme na putovanje, dakle sat vremena u jednom smjeru, sat u drugom smjeru, ne može se puno pacijenata obaviti u danu, ali je iznimno značajno, recimo ako imate staru, dementnu osobu koju kad vodite u zdravstvenu ustanovu, napravite takav distres njoj i familiji, da će ovo biti značajno podići kvalitetu. Skoro 50% osoba se nalazi dobi od 20 do 64 godine, što znači da neke poremećaji su važni u pogledu radno aktivnog stanovništva. Naša služba brine oko 3.500 korisnika, pružajući godišnje 70.000 korisnika. Posljednjih 5 godina bilježimo porast osoba koji nam se javljaju radi problema mentalnog zdravlja, a istodobno dolazi do pada osoba koje se javljaju radi uporabe psihoaktivnih supstanci, te da smo svjesni da problemi ovisnosti su i dalje prisutni u našem gradu, obiteljima i zajednicama. Naš pristup je multidisciplinaran, što znači da smo dostupni od samog početka rada, bez uputnice, djelujemo na 4 lokacije u gradu Zagrebu, nadamo se uskoro došloj novoj lokaciji, i u tom našem pristupu radimo jednom nestigmatizirajućem okruženju. Partnerski programi, mi imamo različite akcije javnog zdravlja sa Zavodom Andrija Štampar, mi smo tako naši domovima zdravlja i pružamo različite zdravstvene usluge građanima u njihovoj kvartu. Ja to tako vidim i ovaj pilot projekt koji je doista na neki način presedan, jer rekao je već Ravnatelj Florić, ovo je prvi mobilni tim službe za mentalno zdravlje u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u Hrvatskoj. Znači, nitko to do sada nije napravio i vjerujem da nije naravno prvi, a sigurno nije zadnji. Ovo je sad lavina koja vjerujem da će se krenuti ne samo u Zagrebu, nego u cijeloj Hrvatskoj. Vjerujem da će i za druge, pošto to imamo iskustva na drugim programima koji smo pokrenuli kao što je Centar za zdravlje mladih, ono što uvijek hoće da je Zagreb na neki način prvi, da je pionir, da inovira i onda to, ti projekti, ti pilot projekti postaju standard zdravstveni. Tako je isto bilo za Centar za zdravlje mladih koji se sada kao standard uvodi i u drugim velikim gradovima, u Rijeci, Splitu, u Osijeku. Tako vjerujem da će biti sa ovim mobilnim timom u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, jer vjerujem da će sredno možda to postati standard na razini koji će podržavati i ministarstva, a na početku ga financira kao što se čuli grad Zagreb. Problem sa statikom zapadne tribine, hoće li se ona rušiti? Da, što se tiče, mislim da, hoću reći da doista jesu uočeni problemi sa statikom kada se radi o glavni izvedeni projekt, ali evo, detaljima toga mi ćemo prezentirati projekt svakako uskoro, tako da onda ćete, kad krenemo u javnu nabavu za izvođače radova, što će biti uskoro, onda ćete vidjeti sve ove detalje koje su bili vezane za postojeću zgradu zapadne tribine i sve vezano za nove projekte. Znači, ono će se raspisati nove arhitektonski natječaj za zapadne tribine? Ne, govorio sam natječaj za izvođača radova, tako da mogu onda radovi početi. Govorim o jednoj nabavi za izvođača radova, kako bi radovi mogli početi u siječnju 25. godine. Što se tiče informacije o gradskim četvrtima gdje možemo u većini, mogu reći da je baš jučer bila sjednica Riječke gradske četvrti Donji grad, i da su bile primjedbe razmatrane koje su bile u javnom savjetovanju vezano uz nekakve, recimo, prijedloge kako da se unaprijedi model, kako da se unaprijedi parking iznad stanarnog centra grada, što je isto tako jedan od ciljeva ove odluke. Posebice vezano uz proširenje naplate u večernjim satima kada onda stanovnici centra teško nalaze parkirna mjesta jer drugi dolaze u grad, u centar grada besplatno jer nema naplate na određenih večernjih sati. To je recimo bila jedna od primjedbi. Uglavnom sve te primjedbe su izglasane, većina glasova. Nije bilo ni jedna, čini mi se, ni jedan glas protiv. Tako da to što se tiče riješiti gradske četvrti grad. Međutim, da se vratim na odluku vezano za blokovsko parkiranje. Taj zaključak nije trebao ići u javno savjetovanje, međutim mi smo ga insistirali, ja sam insistirao da ide u javno savjetovanje, baš zato da vidimo i same granice blokova, da dobimo
predloge, komentare i tih predloga komentara je bilo jako puno. Znači, došlo je oko 320 predloga i komentara. U tom javnom savjetovanju koje ponovit ću još jednom nije bilo obvezatno, ali smo htjeli na kraju. Htjeli smo ga praviti upravo zato da unaprijedimo ovaj prijedlog i nećemo ništa raditi preko koljena, tako da ćemo se uzeti još jedno mjesec dana vremena da analiziramo apsolutno svaki prijedlog, a većinu već jesmo i ima doista dobrih predloga i oko korekcije određenih blokova i da onda, znači, ništa ne želimo raditi preko koljena, želimo da taj prijedlog, a kad krenemo u primjenu, bude što bolji, jer to je nešto što, ajmo reći, što smo i sami obećali na kraju. Mislim, ako pogledate predizborni program Možemo, on doslovce, kad je riječ o parkiranju, predizborni program s kojim smo išli na lokalne izbore u Zagrebu, upravo govori o uvođenju ovog blokovskog modela za parkiranje stanara, odnosno povlaštenog parkiranja. Znamo i sami da je ovaj model gdje imamo 5000 više povlaštenih parkirnih karata u prvoj zoni u odnosu na parkirna mjesta ne održi. Znamo isto tako da imamo i brojni to građani i govore čak u javnom savjetovanju, da imamo dio građana sa fiktivnim prebivalištem u boravištima jer bi se ta parkirna karta onda je de facto omogućuje besplatno parkiranje u cijelom gradu i to su upravo prakse koje s ovim modelom i ovim prijedlogom želimo promijeniti. Znači, blokove ćemo dorađivati s obzirom na primjedbe koje su došle, dosta njih opravdano, mislim da su bolje neki prijedlozi došli u javnom savjetovanju, zato smo je radili. Dapače, nažalost, smo našli i parkirna mjesta koja su bila potpuno neevidentirana u sustavu, a koristili su ih određeni pojedinci, ne znam po kojim pravilima, besplatno. Znači, doista je veliki nered i uskoro ćemo da se sjetiti protiv podacima. Jer nam je cilj osloboditi, odnosno vratiti dobar dio tih parkirnih mjesta u rotaciju, upravo primarno kako bi se naravno centra lakše mogli naći parkirno mjesto, što sada ne. I to je bio jedan od najcilja